Dobar dan svima, ja sam Blaženka i u današnjem ću vam videu ukratko objasniti kako se registrirati i čemu nam sve služi GMT. Kada ste jednom dobili link, kliknuli na njega, otvorit će vam se ovakva stranica. Tu ćete pronaći sponzor username, sponzorovo ime i prezime. Pripazite uvijek da je to ime i prezime osobe koja vam je dala link. Poziciju tu nećemo dirati ništa. U jednom od narednih videa ću vam objasniti što znači left ili right. Membership package, tu ćemo odabrati članstvo koje želimo uplatiti. Naime, prilikom registracije na GMT uplaćujemo odmah i članstvo. Znači nije se moguće registrirati bez prethodnog uplaćivanja. Imamo 4 vrste članstva, bronze, silver, gold i diamond. Ja sam uplatila ovaj bronze membership od $20. Odaberemo znači članstvo, kliknemo next. Doći ćemo do stranice gdje upisujemo svoje podatke, recimo username. Odaberemo neki svoj username. Odaberemo lozinku koju želimo koristiti. Potvrđujemo lozinku. I upisujemo mail kojim se želimo registrirati i na koji želimo primati obavijesti. Zatim označavamo ovdje da prihvaćamo uvjete korištenja. Kliknemo next na sljedeću stranicu. Kao što smo rekli, moramo uplatiti članstvo. Imamo ponuđene platne procesore Perfect Money, Payza, Payeer, Solid Trust Pay, Neteller, Advanced Cash i Bitcoin. Recimo da želimo uplatiti sa Payza, kliknemo na Payza, Next. Sad mene ne vodi dalje, zato jer sam ja svoje članstvo već uplatila. Znači kada smo se registrirali, uplatili članstvo, dolazimo na glavnu stranicu GMT-a, kliknemo na login, upisujemo svoj username, upisujemo svoj password, upisujemo kapču i login. Došli smo na glavnu stranicu. S obzirom da GMT nije obična mjenjačnica, nije obični exchanger, pokazat ću vam kroz stranicu što sve možemo raditi. Dakle, ovdje se vidi naš membership status, vidi se da je kod mene bronze, da sam uplatila $20. Naravno, mi možemo nadoplatiti i nadograditi se na veće članstvo. Možemo koristiti GMT kao mjenjačnicu ili možemo ga koristiti kao revenue share program i kupovati pozicije. Jedna pozicija košta $20 i dnevno donosi zaradu od 1,01% do 1,21%, to je trenutno. Svaki dan se mijenja, trenutno je to oko 1,21%. Kako ćemo koristiti GMT kao mjenjačnicu? Prvo ćemo izvršiti depozit na GMT, kliknemo na depozit, odaberemo platni procesor sa kojeg želimo uplatiti, recimo da je to Payza, kliknemo iznos koji želimo prebaciti, recimo $20, upisujemo svoje ime i prezime, upisujemo svoju adresu i ovdje će nam se ovaj current balance, to je iznos koji trenutno imamo na balansu. Ja trenutno nemam ništa, zato je ovdje 0 i kliknemo na depozit. Od ponedjeljka će se moći prebacivati i koristiti i PayPal. Znači kliknemo na depozit. I automatski nas GMT vodi na naš Payza račun, kliknemo tu i izvršimo transakciju kao i svaku drugu. Kada smo izvršili tu transakciju i kada je uplata sjela
na GMT, taj će nam iznos biti vidljiv ovdje. Nakon toga, nakon uplata na GMT sjeda instant, sve automatski. Nakon što nam je iznos sjeo na naš balans, kliknemo withdraw. Minimalni iznos koji možemo prebaciti je $5. Mi ćemo upisati da želimo prebaciti sa našeg balansa na željeni platni procesor $20. Account, recimo da želimo prebaciti na Solid Trust Pay. Trenutno je u mogućnosti prebaciti na Payza, Payeer, Solid Trust Pay i NetTeller. Kada se ovdje ne vidi Perfect Money ili neki, recimo PayPal ili neki drugi platni procesor, znači da trenutno na tom platnom procesoru nema novaca i da nije moguće izvršiti transakciju. Kada se bude tu pojavilo, tada ćemo moći izvršiti transakciju. Ovdje upisujemo svoj username ili svoj email računa, recimo da je to Solid Trust Pay. Moj username STP-a je Blaza F. Ovdje upisujemo svoje ime i prezime i upisujemo svoj PIN i šaljemo zahtjev. Nakon što smo poslali zahtjev, na mail ćemo dobiti obavijest da je zahtjev poslan za transakcijom. Idemo na dashboard. Nakon toga će se na account balance opet pojaviti 0. Ako želimo postaviti svoj PIN, što je novost, PIN koji će nam dati dodatnu sigurnost prilikom transakcija, idemo na settings, idemo na profile, idemo na edit account. Tu gdje su nam gdje su svi naši podaci, imamo i podatak gdje nas traži naš PIN. Taj PIN izmišljamo sami, znači to je neki broj četveroznamenkasti kojeg sami izmišljamo i kojeg moramo upamtiti jer će nam on trebati prilikom svake transakcije. I nakon toga kliknemo Update Profile. To su trenutno neke osnovne informacije koje su vam potrebne da biste koristili GMT. Detaljnije ću vam objasniti u nekom od narednih videa. Hvala lijepo, pozdrav!